Dobar dan i dobrodošli ponovo na kanal Recepti za sladokusce. Kao što ste mogli vidjeti u naslovu, danas ću da pravim kokos rolat. Za koru nam je potrebno 150 g petit keksa mljevenog, 100 g šećera u prahu i 80 ml mlijeka, 1 kašika kakaa. Za fil 100 g kokosa, 100 g šećera u prahu i 60 g otopljenog margarina ili maslaca. U ovu činiju sa keksom ću da pomiješam šećer i kakao. I sve lijepo sjediniti. Vidjet ćete, veoma je jednostavno, a stari i ukusan recept. Kada sam ovo sjedinila, polako postepeno dodajem mlijeko i miješam. Po potrebi možete dodati još mlijeka ili vode. Smjesa za koricu nam je spremna. Sada mogu da pripremam fil. U kokos dodajem šećer u prahu. Lijepo izmiješati. I zatim dodajem otopljen margarin ili maslac. I samo lijepo sjedinim. Ovdje ću morati da dodam i malo vode, malo po malo. I onda miješati dok se ne dobije kompaktna smjesa koja se ne rasipa. To je to. I sada možemo da uvijemo smjesu u rolat. Smjesu za koru ću da prebacim na stretch foliju. Skinemo. Možemo ovako malo poravnati kašikom. Zatim pokrivam drugim komadom stretch folije i zatim ću da razvaljam oklagijom.
To je to. I sada mogu da nanesem fil, zatim ću umotati u rolat i ostavljam u frižideru 2 do 3 sata da se lijepo sve stegne. A vi, ukoliko vam se ovaj video svidio, obavezno lajkujte video, zapratite kanal i pišite u komentarima odakle me gledate. Evo me ponovo nakon nekoliko sati. Iz nekog razloga ugasila mi se kamera pa nisam uspjela detaljno do kraja da vam snimim zamotavanje rolata. Uglavnom rolat kada se ovo zavije u rolat mora dobro da se stisne rukom kako bi se sve sjedinilo. Zamota u foliju i na par sati ostavi u frižideru. Sada možemo da isječemo na kriške. Siječemo ovako na debljinu otprilike 1 cm. Pogledajte kako fino izgleda. Za još ukusnih recepata obavezno lajkujte video i pretplatite se na kanal. Vama je to besplatno, a meni će mnogo da znači. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem video receptu.